jedinstva smo odigrali dobru utakmicu, potvrdili svoj kvalitet u odnosu na protivnika na terenu, zasluženo pobjedili, upisali jako bitna tri boda. Ovu sedmicu smo poslije 15 dana u ritmu srijeda subota iskoristili da se osvježimo, odmorimo i pripremimo za narednog protivnika, ekipu Ljubića koja je ovo proljeće prikazuje odlične igre, dobro su vođeni s klupe, jako efikasni, zadnje tri utakmice, tri pobjede, sve to govori da nas očekuje jako kvalitetan suparnik. Vjerujem u svoju ekipu, vjerujem u dobru igru, očekujem zanimljivu utakmicu, dvije ekipe koje će kroz nadigravanje, kroz pas, igru tražiti dobar rezultat. Ja vjerujem, neka pobjedi ko bude bolje, ja se nadam i vjerujem da će to biti naša ekipa. Očekuje nas jedna vrlo teška utakmica protiv Ljubića. Možda najefikasnija ekipa u drugoj polusezoni, dali su 13 golova. Mi idemo u full sastavu i spremni smo na pobjedu.